očekivani nastavak prvenstva dogodio se na Rujevici gdje je Rijeka u sjajnoj atmosferi dočekala Lokomotivu. S puno interesa dočekan je ovaj dvoboj koji, iako je bitka za sebe, predstavlja svojevrsni libreto o gostovanju kod Dinama u Maksimiru. Početak dvoboja karakterizirao je posjed lopte Riječana i dobre prilike gostiju. Samo sjajne reakcije Vargića nisu goste dovele u rezultatsku prednost u prvih 15 minuta utakmice. I onda u 18. minuti, iz prve prilike domaćih, bolje reći greške gostiju, Marin Tomasov zabija za vodstvo Rijeke i još jednom pokazuje koliko znači za riječku momčad. Pogodak kao da je ubrizgao energiju plavo-bijelima koji su nametnuli visok ritam igre i kontinuirani pritisak na sve linije Lokomotive. I onda u 25. minuti čista nogometna poezija. Bezjak odlično prolazi po desnoj strani, ubacuje u kazneni prostor gdje se našao Gavranović koji kao magijom smiruje loptu, a potom iz okreta gađa malu mrežicu gola kojeg ovaj put bezuspješno čuva Zelenika. Vrijedi pogledati još nekoliko puta. Kraja poluvremena Rijeka je postajala sve goropadnija, a gostujući optimizam s početka utakmice sve više je kopnio. I u nastavku susreta Rijeka je dominirala terenom, ali krajnji rezultat ostao je isti. Bila je to vrlo dobra predstava Rijeke koja uljeva optimizam pred susret s Dinamom sljedeće nedjelje.